Četiri puta je Zagrebačka skupština odbijala plan gradonačelnika Bandića za ponovnom dodjelom ugovora za održavanje javne rasvjete privatnoj tvrtki. Oporbu je u tome podržavao i HDZ sve do jučer, kada je Bandić pronašao svojim koalicijskim partnerima prihvatljiv način da zaobiđe skupštinu u poslu vrijednom 30 milijuna kuna godišnje. On je četiri puta do sada pokušao da se raspiše novi natječaj za posao održavanja javne rasvjete. Radi se zapravo o jednom prirodnom monopolu koje je nekada radile su državne i gradske firme, međutim u zadnjih 8 godina to radi jedno privatno poduzeće. Radi se naravno o ugovoru koji je vrlo lukrativan za onoga ko to radi, jer grad Zagreb plaća oko 30 milijuna kuna godišnje. Međutim, došli na jednu genijalnu ideju koju, nažalost, je skupština prihvatila, a to je da ne bude gradska skupština ta koja odlučuje ko će dobiti taj posao, nego gradonačelnik, to je gradska uprava, i da se ide zapravo kroz model javne nabave. Međutim, nije čak bilo u prvom prijedlogu ni propisano kada treba početi uopće taj proces, a mi ne možemo znati ni kad će on završiti. Dapače, javne nabave u gradu Zagrebu znaju trajati nekoliko godina, jer su brojni nedostaci uočeni, nepravilnosti, žale se ponuditelji itd. I do tada, dok se ne odabere novo privatno izvođača, ostaje i dalje postojeće privatno poduzeće, iako mu ističe ugovor sljedeći mjesec. I sada se ono što se bojimo, da zapravo će grad Zagreb na neki način, gradska uprava, raditi svjesno zapravo lošu javnu nabavu, kako bi što više otegli taj proces i kako bi ostalo što dulje trenutno privatno poduzeće. A sada u studiju pozdravljam Mladena Domazeta s Instituta za političku ekologiju. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Svjedoci smo uragana Florence koji u ovim trenucima bijesni zapadnom obalom SAD-a. Gledamo tu sliku evo danas cijeli dan. Uistinu je stvarno, da ne kažem, impresivna, ali zastrašujuća. Tako da bih vas pitao za početak, koliko su te pojave sve češće ili možda je to samo naš dojam i mediji jednostavno sve intenzivnije izvještavaju o uraganima ili je oboje? Pa, vjerojatno je oboje, ali više je činjenica da su u posljednjih nekoliko godina bile češće. Znanstvena predviđanja još uvijek ne znaju reći da li se očekuje povećanje količine uragana. Ono što znamo je da se na Atlantiku očekuje povećanje njihove snage i ovo što se događalo u Sjedinjenim Državama mjerenjem jačine uragana samo brzinom vjetra je danas dosta značajan razgovor da su se ljudi zabunili očekujući da pad oznake snage uragana zbog brzine vjetra znači i manju opasnost. Ono što se događa je da je taj uragan veći i Irma i Sandy su bili tako veći, što znači da dulje traje, pokriva veću površinu i dulje izlaže određeno područje tim i dalje ogromno jakim i brzim vjetrovima sa puno većom količinom kiše koja onda padne na tom području uz podizanje razine mora koje vjetar nosi prema obali. Da, koliko onda ovi pokazatelji kada bude drugi, treći, četvrti stupanj možda mogu zavarati onda lokalno stanovništvo? Pa evo, baš sam danas čitao da Američka hidrometeorološka služba govori da su ljudi pogriješili, pogotovo što ima situacija republikanskih guvernera saveznih država koji govore to je sve medijski napuhano, vidite pao je sa četvorke i petice na dvojku. Meteorološka služba govori nemojte se zavaravati da dvojka ne znači opasnost za ljude, da udari vjetra su nešto sporije, nešto manje brzine, ali trajanje tog visokog uraganskog vremena je dulje, što opet može učiniti veliku štetu, što znamo svi iz postoji ili jedan jaki udar ili kad dugo snažno puše. Vidjeli smo i u Dalmaciji što to znači i za građevine i za razne strukture koje su ljudi izgradili. Pritome količina kiše koja padne dok takav uragan traje je puno, puno veća jer se on sporije kreće i praktički, da kažem, istresa tu vodu nad to kopneno područje.
Dakle, što se tiče klimatskih promjena, nekako smo svjedoci tog Pariškog sporazuma i svi su se nadali da je to prvi korak u pravome smjeru, no onda se dogodila ona odluka predsjednika Trumpa i izlazak. Jesu li uslijedile nakon toga slične potezi, jesu li uslijedili kakve su reakcije drugih država do sad bile? Reakcije ostalih država su bile da se drže zajedno i drže ugovora. Sjedinjene države jesu jedan od najvećih trenutnih zagađivača stakleničkim plinovima i povijesno najveći, tako da imaju značajan utjecaj i to da li će Sjedinjene države sudjelovati u takvom sporazumu i nastojati rapidno smanjiti emisije stakleničkih plinova kao što moraju i sve ostale zemlje, ne bismo li izbjegli preći točke preokreta za atmosfersku situaciju, za klimatsko stanje koje nam je trajalo stabilno sada negdje 10-11 tisuća godina i unutar kojeg smo razvili ovo što nazivamo globalnom civilizacijom, pa i onda na današnjih 7 i nešto milijardi. Ne smijemo zaboraviti da dok svi gledamo tu istočnu obalu SAD-a, istovremeno uragan slične jačine pogađa Filipine i to opet ne prvi put, jednu zemlju koja je bitno siromašnija i bitno izloženija i lošije pripremljena da na kraju krajeva podnese posljedice jednog takvog razarajuće vremenske pojave. Koliko i na Filipinima i ovaj tu je, može se pripisati klimatskim promjenama i postoje li i teorije vezane za to da neki kažu ne, nije to klimatska promjena, drugi kažu ne, imamo dokaze, je? Nikad jedan, mislim, da, neki kažu imamo dokaze i od vremena Pariške konferencije se razgovara o tome da se intenzivno radi u znanstvenoj zajednici, da se pokušaju pronaći metode kojima bi se pojedini takvi vremenski događaj pripisali upravo promjenama koje je uzrokovao čovjek, klimatskim promjenama 21. stoljeća, a ne normalnim vremenskim obrascima. S druge strane, trenutno službeni stav je da ni jedan pojedini događaj ne pripisujemo, kažemo ovaj je nastao klimatskim promjenama, ali kad pogledamo dulji trend, pa ih vidimo da ih je bilo 4 u jednoj godini, a prije toga desetljećima je bio po jedan ili ni jedan godišnje, onda kažemo tu se nešto bitno mijenja i to je prouzrokovano klimatskim promjenama. Nastavit ćemo razgovor. Idemo sada poslušati izjavu glavnog tajnika UN-a, odnosno dio govora glavnog tajnika UN-a koji je itekako odjeknuo prije 3 dana. Climate change is a defining issue of our time and we are at a defining moment. We face a direct existential threat. Climate change is moving faster than we are, and its speed has provoked a sonic boom SOS across our world. If we do not change course by 2020, we risk missing the point where we can avoid runaway climate change with disastrous consequences for people and all the natural systems that sustain us. Scientists have been telling us for decades, over and over again, and far too many leaders have refused to listen. And far too few have acted with the vision the science demands. As climate change intensifies, we'll find it harder to feed ourselves. And the extinction rates will spike as vital habitats decline. And more people will be forced to migrate from their homes as the land they depend on becomes less able to support them. And this is already leading to many local conflicts over dwindling resources. Vaš komentar. Pa, zanimljivo je to čuti ponovo i tako glasno. Međutim, UN i takve međunarodne organizacije i dalje ne izlaze s onim korakom dalje. A zašto se to događa? Živimo u globalnom kapitalizmu, živimo u sustavu proizvodnje i potrošnje, akumulacije novca, recimo, onog što primarno cijenimo kao dobro, koji potencira načine proizvodnje i potencira oblike zagađenja koji prema ovakvim situacijama vode i međunarodne organizacije najčešće još uvijek nisu spremne dovoljno glasno taj aspekt adresirati, nisu bile spremne niti u Parizu. Kao što glavni tajnik kaže, znanstvenici nam govore desetljećima. Ja sam bio u Parizu kad je predsjednik Kiribati rekao ne, mi vam govorimo desetljećima koji živimo na prvoj liniji bojišnice promjena i mi smo ih vidjeli kao stanovnici već desetljećima, ali dok nije došla
znanstvena priča, nas nitko zapravo nije ni slušao. U tom smislu, sljedeći tjedan u Briselu organizira se konferencija o odrastu unutar Europskog parlamenta, ne bi li sa nekoliko parlamentarnih skupina, 6 njih, ja mislim, u Europskom parlamentu, se otvorila rasprava o tome zašto ovisnost o fetišiziranju rasta, ekonomskog rasta, kao isključivog rješenja za nedaće i za zadovoljavanje potreba stanovništva. Spomenuli ste riječ odrast, to je i ime knjige Odrast, pojmovnik za novu eru na kojoj ste surađivali. Možete li malo nam pojasniti što točno donosi ta knjiga? Što je odrast? Odrast je kao prvo ono što nije zahtijevanje nužnog i isključivo smanjenja BDP-a. Odrast je propitivanje toga šta hoćemo sa društvenim proizvodom, šta hoćemo sa, ako hoćete, kolektivnim životima, bez da to svodimo isključivo na brojanje pokazatelja tog jednog indikatora. U tom smislu i Briselska konferencija poziva Europski parlament i Europsku uniju da otvori širi spektar indikatora, da počne razgovarati o dobrobiti, ne opet samo ni kroz jedan neki novi indikator dobrobiti, nego kroz višedimenzionalnu sliku, jer zapravo svodimo svoje živote na jedan broj, barem u društvenom smislu kada su u pitanju politike država. U tom smislu odrast knjiga Pojmovnik sadrži vrlo kratka poglavlja do 5 stranica maksimum u kojima otvara upravo te neke nove pojmove koje ekonomizam 20. stoljeća i Trumpova doktrina razvoja nisu trebali ili nisu smatrali bitnima, a oni zapravo u raznim kulturama diljem svijeta pa i kod nas jesu i zanimljivi i bitni i važni su da promislimo šta hoćemo u 21. stoljeću. Koliko je to još u principu teško očekivati da ljudi mogu percipirati iz današnje pozicije? Ja mislim da zapravo nije uopće teško. Teško je kada govorimo pod ovim kompleksnim pojmovima. Ja dolazim isto iz znanstvenog svijeta, pa moram imati kratke, jednostavne pojmove kao odrast, nova imena, novu knjigu. Ali mi kad radimo društvene istraživanja o stavovima koji su bliski upravo ideji odrasta, kao redistribucija, kao očekivanja nužnog kraja ekonomskog rasta zbog ekoloških granica, onda u velikoj većini građani podržavaju, slažu se, razumiju takve stavove do 80-90%. Tako da zapravo je na nama zadaća iz znanstvene zajednice, ali onda trebamo pronaći partnere u političkom svijetu, među liderstvom strategija kojima se društva kreću, da to pretočimo u jezik koji je razumljiv, prihvatljiv i zapravo blizak ovome što zovemo zdravi razum koji postoji, ali ne dolazi do izražaja. Gospodine Domazet, hvala vam puno na gostovanju u N1 News. Hvala vam na pozivu.